kao i Poljska. I to je gore aktivno još od 2014. godine. I sad ne bi bilo, kako dakle, ne bi bilo fair, ne bi bilo u redu tamo ne otići. Dakle, to je solidarnost. Ali niste li se vi protivili prije same invazije i prije ste ranije ste govorili povućemo do zadnjeg vojnika jer to nije naš rat i da ne citiram dalje. U slučaju da se ove ludorije koje slušamo od nekih, više nego nekih europskih političara obistine, u tom slučaju branimo svoje. Dakle, mi ne možemo nikada biti dovedeni i nećemo biti dovedeni u poziciju da potpuno ovisimo o tuđoj volji, tuđim planovima na koje nemamo nikakav utjecaj. Evo, ja gledam jučer, glavni tajnik NATO-a je u Južnoj Koreji i u Japanu. Ja čovjeka znam 20 godina, mene i moju zemlju tamo ne predstavlja. To nije prostor NATO-a, ali je to u susjedstvu Kine. To s Hrvatskom nema veze. A mislim da nema veze ni s Njemačkom. Dakle, radi se stvari na koje mi niti imamo utjecaja, niti nas itko pita, a mogu nas već sutra duboko obvezivati. O tome se radi. Ukrajina je jedna priča. Međutim, to stalno, 24 sata dnevno treba nadzirati. Dečki i cure idu u Litvu, tamo smo postali nedavno ove rheinmetallove pancer haubice, to je kvalitetno vrhunsko oružje, koje je naravno nabavljeno, dok sam bio premijer, u totalnoj besparici. Dakle, vrhunsko naoružanje sa određenim streljivom koje je bilo i punjenjima bilo dostupno. Nešto je ostalo iz vremena rata, to je kalibar 155, ništa u međuvremenu nije bavljeno. Dakle, one mogu varijabilno spucavati na distancu od 17 km do mislim 50-60 km. Radi ovog drugog su i kupljene. Nije nabavljeno streljivo. Ja nisam premijer od 2016. Praktički odmah po nabavi tih haubica prestao sam biti premijer. Dakle, kupili smo BMW-a i vozimo ga u drugoj brzini. Koljemo ga ko zadnji mesari. Ko je za to odgovoran? Ja nisam. Inače je stanje na zalihama bijedno. Dakle, idu gore sa kvalitetnom opremom koju ne mogu koristiti na ozbiljan način jer imamo samo streljivo da 16 ili 17 km. To je razina drugog svjetskog rata. A za to netko odgovara. Ne? Kao i za prazna skladišta, mi nemamo uopće protuoklopa. To treba sad otvoreno reći. Sad se ide u neke nabave, u normalnim okolnostima dvije godine nećemo ništa vidjeti. U normalnim okolnostima, ovdje nisu normalni. Ko je kriv za to? Tko je upozoravao cijelo vrijeme? Ja. Prije rata. Dakle, stanje nije dobro. Nema protuoklopa uopće. Protuzračna zaštita je točkasta, ovaj point defense. Dakle, a kad dođe, ako dođe? Da se brane avioni. Koje smo nabavili za preko 1.200.000.000-300.000.000 eura. Da bi radili što? Air policing. Kako to funkcionira, vidjeli smo kad je onaj leteći bojler preletio Mađarsku i Rumunjsku, koji imaju modernije lovce presretače nego što imamo mi, pa su praktički jedno tretnuli očima, bili su u REM fazi sna. Eto, to je to. Dakle, kupuješ, ne znam, kupiš Porschea Panamera, onda dođeš na benzinsku pumpu i veliš čuti, može benzina džento, ne? Može na adresi. To se tako ne radi. Eto, to je stanje u kojem se nalazimo. I za njega netko mora odgovarati. Trebao bi odgovarati. Taj netko je. A što se tiče Vlada, što se Plenković, da, govorim o tome već dvije godine. Spasio sam Bradleye. Dakle, Bradleye ne bismo nikad vidjeli. Sad ćemo ih vidjeti jer su u potpuno nedorađenom stanju. Dakle, nema ih rezona slati u Ukrajinu. U Ukrajinu će ići ono što je upotrebljivo. Ovo što mi uvozimo će tek biti reparirano u našoj tvornici. To je dobar posao. Ali tih malo manje od 100 komada Hrvatska ne bi vidjela da se pitalo ovog Plenkovića u stvari. Mislim, ali Plenković je to na kraju na neki način i izvukao. Ali ne bi bilo ništa, od toga da na sjednici vijeća za obranu nisam taj slučaj doslovno bacio na stol. I onda je izašao u javnost i onda je Plenković je shvatio, dakle, komu je ministar. Ali, badalo. Hoće li nešto od opreme?